Joga je put koji nas vode nama samima. To je put na kojem sami otkrivamo tko smo mi, zašto smo ovdje i što nam je činiti. To je put na kojem spoznajemo svoju svrhu. Taj put počinje jednostavnim vježbama kojima svoje tijelo vraćamo u ravnotežu, a asanama, položajima koji iscjeljuju. Svjesnim disanjem kojim povezujemo tijelo i um, te opuštanjem koje nam omogućuje pristup unutrašnjem miru i dubokom vodu. Joga je put cjelovitosti, put na kojem osvještavamo cjelinu i postajemo cijeli. Na tečaju joge pokrećamo tijelo, dovodimo ga u svakakve različite položaje, jer ti pokreti i položaji vraćaju ravnotežan protok energije u tijelu. I na taj način, djelujući na cjelokupnu strukturu tijela, stvaramo zdravo i vitalno tijelo. Neki položaji nam pomažu da održimo zdravlje kralježnice. Neki nas suočavaju sa našim emocijama. Neki nam pomažu da postanemo snažni, hrabri, odvažni. U nekima smo više povezani sa sobom, a neki nas više otvaraju prema zdravoj interakciji sa svijetom. Joga poboljšava imunitet, cirkulaciju, daje snagu, stabilnost, fleksibilnost, smanjuje stres. Njen učinak je jak i na našem unutrašnjem osjećaju zadovoljstva. I mi smo manje ovisni o vanjskim izvorima zadovoljstva koje su najčešće kratkotrajni. U jogi se učimo biti ovdje i sada, prisutni u sebi i povezani sa onim što radimo, sa tijelom, sa pokretima, sa dahom. Učimo promatrati tijelo, dah, misli, osjećaj. Učimo se oslobađati negativne energije i puniti pozitivnom energijom. Učimo ne biti uvučeni u kaos svoga uma. Joga je za svakoga. Svatko može vježbati jogu. Svatko tko ima tijelo i može pokretati svoje tijelo, može imati dobrobiti od joge za početak.